Jedan je starac godinama svakog dana nosio vodu s potoka do kuće. Imao je 2 velika lonca, svaki ovješen na jednom kraju motke koju je nosio preko ramena. Jedan lonac bio je napuknut, dok je drugi bio savršen i uvijek bi donio punu količinu vode. Napuknuti lonac donosio bi tek polovicu. Tako je to trajalo godinama. Starac bi kući dolazio s jednim loncem punim vode i jednim tek napola ispunjenim. Savršeni lonac bio je ponosan na svoju savršenost. Napuknuti lonac pak sramio se svoje mane i osjećao se beskorisno. Jednog dana odlučio je progovoriti: "Sramim se. Zbog mene gubiš vodu svaki dan. Nisam ti od koristi." Starac se nasmiješio: "Jesi li primijetio cvijeće koje raste usput s tvoje strane, a ne s druge? Zasadio sam ga jer sam znao za tvoju manu. Svaki dan si ga zalijevao i sada mogu ubrati prekrasne cvjetove kojima ukrašavam kuću. Da nisi napuknut, ne bi bilo te ljepote." Pouka: svi mi imamo svoje pukotine, no upravo kroz njih može izaći nešto lijepo. Naše mane ne znače da smo bezvrijedni. Ponekad su baš one ono što drugima donosi radost.